zaokružili. Dobro, evo, nakon prvog dana Europskog vijeća, nekoliko relevantnih tema i za Hrvatsku i za hrvatsku javnost. Prva orijentacijska rasprava o višegodišnjem financijskom okviru, zasigurno dugoročno gledajući najvažnija tema i za nas. Sukladno prijedlogu komisije, kada uspoređujemo Hrvatsku sa drugim zemljama srednje i istočne Europe, a s obzirom da nema Ujedinjene Kraljevine, dakle manje neto kontributora, mislim da radimo u dobrom smjeru, da sredstva koja će biti za nas namijenjena u idućih 7 godina budu zaista velika u odnosu na ostale zemlje srednje i istočne Europe. Cijelih ovih godinu dana od prvog sastanka s komisijom baš ovdje u Brislu, kada su oni izašli sa komunikacijom, rekli smo da se mora uvažiti specifičnost da je Hrvatska najmlađa članica i samo 5 godina koristila europske fondove. Mislim da smo na dobrom putu. S te strane ulažemo napore koji se tiču i predfinanciranja, sufinanciranja, apsorpcijskih rokova i u konačnici prioriteta tradicionalnih politika. To je naravno kohezija, ravnomjerni regionalni razvoj i poljoprivredna politika sukladno odredbama našeg ugovora o pristupanju. Na tom tragu je bilo i moje izlaganje. Druga ključna tema je naravno bio Brexit. Čuli smo premijerku May, koja je to došla nakon tog glasovanja o povjerenju u okviru zastupnika, to jest kluba, recimo to tako, Torijevaca u zastupničkom domu. Očito je da iz njenog kuta gledanja da bi prošla ratifikacija ugovora o povlačenju u britanskom parlamentu, da su joj potrebne određena dodatna ohrabrenja koja se tiču aranžmana koji je specifično napravljen za Sjevernu Irsku. S te strane mi smo jučer na večeri donijeli jedan zaključak od 5 točaka, ponovili našu želju da se odmah nakon što se potvrdi i u Europskom parlamentu i u zastupničkom domu u Londonu sporazum prione pripremama za nove pregovore u budućim odnosima i na taj način se prednijevajući da će ugovorni odnosi koji će stupiti na snagu riješiti to pitanje Sjeverne Irske, to jest eventualno drugčijeg tretmana teritorija Ujedinjene Kraljevine u odnosu na dio koji je Sjeverna Irska, da će taj politički problem koji sada se čini precizno identificiran na britanskoj političkoj sceni biti adresiran. I to je s naše strane još jedna poruka dobre volje u ovako i onako zahtjevnim okolnostima za premijerku May. Evo, to je što se tiče ovoga. Što se tiče ostalih tema, dakle, produljene su režim sankcija prema Rusiji zbog ove situacije kršenja međunarodnog prava u Azovskom moru. To je išlo vrlo kratko i konsenzusom. Ja sam u bijelog vanjskih odnosa ponovio vrlo jasan stav Hrvatske da nakon ovih općih izbora u Bosni i Hercegovini Europska unija mora pomoći i strankama i institucijama u Bosni i Hercegovini da se donese jedan pravičan i pravedan izborni zakon koji će slijediti duh Dejtonskog sporazuma, koji će izbjeći izigravanje duha Dejtonskog sporazuma i osigurati legitimnu zastupljenost svih konstitutivnih naroda u predstavničkim tijelima. Mogu reći da sada vlada jedno veliko razumijevanje za tu temu sa kolegama. Mislim da smo ju sada otvorili na način da ljudi shvaćaju da postoji problem, da se treba riješiti. On istina sada postoji već dugi niz godina, no s aspekta hrvatske politike, hrvatske diplomacije, to je tema na kojoj ćemo inzistirati i želimo da je se riješi, to u najboljoj namjeri prema cijeloj Bosni i Hercegovini. Vrlo važna ta poruka, ovo što radimo, radimo principijalno, to nije ništa osobno, niti prema bilo kojoj stranci, radimo jedan napor rasvjetljivanja jedne teme koja to zavrijeđuje i zaslužuje. Vidjeli ste sami da se o tome razgovaralo 12-13 sati u Hrvatskom saboru prije 2 dana. Evo, to je otprilike rezime prvoga dana. Što se tiče ovog proračuna, mi smo trenutačno najslabije razvijenija od novih članica. Imamo najmanji rast društvenog bruto proizvoda. Nije točno da imamo najmanji rast. Nemojte to govoriti. Imate zemalja koje imaju puno manji rast. Ja, govorimo o novim članicama. I tu isto. Nemojte ići sa tom tezom, to se stalno plasira, to jednostavno nije točno. Poanta je da imamo zdravi rast, dakle imate SDP-ovu vladu koja se zadužuje, pa onda ima rast koji je veći, a šta to znači? Da će onda oni koji dođu iza nje smanjivati kamate? SDP-ova imala puno manji rast. Da, ali imali ste ranije situacije da smo mi zaduživanjem generirali rast. Mi se ne zadužujemo na taj način, radimo fiskalnu konsolidaciju, imamo zdravi rast. To je poanta ovih 2,9%. Dobro, recite. Jedna od planova je bila da dođemo do 5% rasta. Dobro. Razdoblju do kraja.
Može li se to, ako iskoristimo ove do sada fondove koje smo dobili, imamo još nekoliko godina, može li to zajedno sa ovim fondovima generirati rast otprilike tako negdje oko 5%? Gledajte, ja sam jučer to zaista temeljito elaborirao našim kolegama. Hrvatska u ovom trenutku u petoj godini članstva, peti pol, jel? Što se nama dogodilo? Dakle, apsorpcija onoga što je solidarnost i redistribucija europskog proračuna kroz koheziju, kroz poljoprivredu ide, ali ne ide dovoljno brzo da bi se osjetilo na povećanom rastu. Vodite računa. Prosjek udjela EU sredstava u javnim investicijama država članica je 8,5%. Znate koliko je u Hrvatskoj? 80. Znači, nama su ta sredstva ključna za investiranje u regionalni razvoj. Zato, ako imate slobodu kretanja, koju smo praktički osim Austrije liberalizirali skroz, koristi se jedan segment članstva EU, pa imate osjećaj da nam EU donosi doslovno odljev ljudi iz Hrvatske, a oni koriste ono što je pravno moguće. Dakle, to je bilo moguće prije 10-15 godina, isto bi se dogodilo, događa se sada. I upravo to je bio argument glavni, da bih izbjegao situaciju da nam je europski projekt percipiran kao prostor u kojem ljudi odlaze, uz ovako onako veliki demografski problem, treba nam ta injekcija i to brza, konkretna, pojednostavljena, snažna injekcija investicija koje dolaze iz europskog proračuna da bi digli nivo razvoja, nivo standarda i življenja ljudi, pa i stopu gospodarskog rasta. To je cijela argumentacija upravo ovoga što radimo, da u odnosu na druge zemlje srednje i istočne Europe koje će imati puno veće smanjenje zbog odlaska Ujedinjene Kraljevine i druge prioritete u idućih 7 godina, nama sredstva koja dođu budu dovoljno velika uz sve ovo što ćemo apsorbirati u onom pravilu N+3, dakle godina izvršenja plus još 3 godine, u sljedećih nekoliko godina digne snažno gospodarski razvoj. Da li tražite N+3 za sve članice ili samo za Hrvatsku? Ono što je velika razlika, dakle, ako ste vi zemlja utemeljiteljica i sad se bavite time recimo 60 godina, nije isto iskustvo niti administracije, niti korisnika, ni lokalne, ni područne samouprave i svih ostalih, odnosno na one koji se ovom temom bave i rade na tome samo 5 godina. Zato sam ja ukazao na našu specifičnost. To je ono što moramo napraviti, to je ono što ja osjećam da ima sluha, to smo rekli i predsjedniku komisije, i povjereniku Ettingeru, i povjerenici Krecu, i povjereniku Hoganu za poljoprivredu. Svi su ti ključni akteri svjesni naše specifičnosti. I nailazimo na razumijevanje. Ljudi to vide. Nije to nešto neobično. Još jedno pitanje o BiH. Danas Sabor usvaja tu deklaraciju. Vidjeli smo u raspravi toj deklaraciji na odboru, bilo je i glasova zastupnika koji su smatrali da ona treba biti eksplicitnija, oštrija, da je potrebno zamjenik. Milija Brkić govorio da je bolje ne usvojiti nikakvu nego mlaku. Pa je kontraargument, mislim, iz Ministarstva vanjskih bio da Hrvatska treba paziti na svoju međunarodnu poziciju da je ne kompromitira. Koja je to tanka linija, vi mislite? Jer Hrvatska dok raspravlja u BiH dolazi u opasnost da zvuči tako da kompromitira međunarodnu poziciju. Da li je to na tragu one argumentacije iz pisma Trojice? Pa opasnost dolazi ako bi ovdje lideri i ministri povjerovali u organizaciju pisma Trojice visokih predstavnika BiH, da bi onda bila narušena ta međunarodna pozicija Hrvatske. Koja je to? Na šta se referirala? Svašta ste vi sada tu iskustili. Pa, prvo, na to pismo se ovdje apsolutno niko ne referira, pa nije. Dakle, to je broj jedan. Drugo, što se tiče rasprave u Hrvatskom saboru, dakle, ajmo malo skinuti te neke nepotrebne okove i predrasude da jedna zemlja ne bi mogla raspravljati u svom predstavničkom tijelu o temi koja je najvažnija koja može biti kada je riječ o vanjskim odnosima Republike Hrvatske i temeljem našeg ustava i razvijenih dobrih odnosa sa BiH, ona je navedena od glavnih trgovinskih partnera. Tamo živi 535.000 Hrvata. Nema toga što Hrvatska nije učinila da bi pomogla Bosni i Hercegovini. Politički, diplomatski, ekonomski, prometni, pa ako hoćete u transferu znanja oko evropskih tema, šta mislite na temelju čijih dokumenata i tekstova u Bosni i Hercegovini samo trebaju cizelirati cijelu pravnu stečevinu na kojoj smo mi, ako se sjećate, potrošili milijune eura u vrijeme pregovora. Dakle, trebamo gledati cjelinu. Mi imamo pravo artikulirati politički stav, bilo da je riječ o vladi, bilo da je riječ o Hrvatskom saboru. Što pojedini akteri misle, to je manje važno, uključujući ljude unutar HDZ-a. Ono što je važno da se pokuša dobiti jedan što širi konsenzus za jednu jasnu političku poruku, koja mislim da je, kako sam ja vidio zadnji nacrt te deklaracije, vodite računa, ovo je vježba koja se zbiva u Hrvatskom saboru. Dakle, inicijator je sam Hrvatski sabor, odnosno Odbor za Hrvate izvan Hrvatske.
I ta poruka treba biti izbalansirana, jasna i mislim da se tu postigao dobar stav. To što imate neke političke aktere, tu ne mislim na ljude u HDZ-u, nego van HDZ-a koji bi htjeli ne znam što sve tu nakititi, to je element političke nezrelosti i neznanja u stranama na toj temi.